290 metara dugačka grdosija luksuzna Costa Concordia sablasno je tonula, malo po malo. Jer nešto prije 22 sata sinoć na brodu s 4234 putnika i članova posade, kruzer je u Tiranskom moru pokraj otoka Džiljo udario u hrid koja mu je razarala trup, a more prodrlo kroz 70 metara dugu rupu. Osjetili smo dosta jak udarac, stvari su počeli po sobi letiti, ladice se otvara, televizije letiti i tako dalje. Ja sam odmah osjetio da nešto tu nije dobro. Skupio sam sina i prijatelja, rekao da hitno napustimo sobu. Na vratima sobe su nas čekali već radnici koji su rekli da se smirimo, da je samo agregat u pitanju. No koliko su takvom objašnjenju vjerovali putnici, pokazala je panika koja je zavladala. Sad bolje razumijem osjećaj koji je vladao na Titaniku. Panika stvara katastrofu. Ljudi su se sudarali i spoticali jedni preko drugih. Neki su se stari putnici od straha i pomokrili. U brodove za spašavanje putnici su ukrcani tek 45 minuta nakon udarca. Iako su putnici prošli vježbu za slučaj nesreće na početku krstarenja i mnogi došli na unaprijed dogovoreno mjesto, posade nije bilo. Čekali su i čekali. U panikom ponesenoj masi mnogi su se i razdvojili, no većina je putnika još istu večer uspješno spašena i odvedena na sigurno. Na otoku su primili liječničku pomoć, deke, napitke, no bijes neće tako skoro popustiti. Strašno, ljudi su poginuli, a posada njihovo ponašanje sramotno. To je izgledalo kao u filmu. Panika, posuđe pada na pod, ljudi trče, padaju ni stepenice, izveli su nas van i tek nakon sat vremena su dopustili ulazak na brodove za spašavanje. Dramatična akcija spašavanja nastavila se i jutros. Pretraživala se olupina broda, a spašeni putnici vraćali na talijansko tlo. Noć je to koju će rijetko tko tako skoro zaboraviti. Na posljedku sam ugledala jednog od direktora, približila sam mu se i rekla, ja imam 21 godinu i ako ću umrijeti, morate mi to reći odmah. Havariju nije preživjelo troje ljudi, 30-ak ih je ozlijeđeno, no sudbina njih 70 još nije poznata, smatraju se nestalima. RTL danas pokriva havariju u Trstu gdje je reporter Petar Panjkota iz Rima, gdje je dopisnik Jutarnjeg lista, gospodin Inoslav Bešker. Gospodine Bešker, ima li službenih podataka tko je kriv za ovaj brodolom? Službenog podatka nema dok ne budu gotove obje istrage. Jednu vodi Lučka kapetanija u Livornu, drugu istragu će naravno voditi sudski organi i to će sigurno potrajati veoma dugo. Međutim, ono što se čulo graniči sa nevjerojatnim. Naime, da su brod poveli, umjesto da bude na nekih 3 milje od obale Isole del Giglio, da su ga doveli malo bliže kako bi mogli lijepo pozdraviti ljude na obali, pa su naletjeli na siku. Koba te sike su otrdnuli iz dna, što još nisam nikad čuo. Međutim, nakon toga izgleda da netko ipak bio dovoljno priseban da shvati da bi takav brod sa takvom razderotinom vrlo brzo otišao na dno. Na pučini pa su navodno, opet ovo sve kako sam čuo, nisam vidio naravno, bacili sidra po lijevoj strani, skrenuli kormilo potpuno lijevo, vratili se praktički za 180 stupnjeva i uspjeli položiti brod na pličinu pred samim otokom Del Giglio. Tako da je zapravo to sve u svemu srećom nesreći, imali smo dramu, mogli smo imati užasnu katastrofu. Potpunom kaosu svjedoče i različite brojke nestalih i ozlijeđenih. Ima li službenih podataka? Službeni su podaci oni koje je dao prefektu Grosetu, koje glase, kao što ste vi sami rekli, troje mrtvih, 14 ozlijeđenih, od kojih dvoje veoma teško, i 70 nestalih. Od tih 70 naravno ne znači da su se svi utopili ili da su svi negdje unutar podrtine broda u moru, nego vjerojatno je netko od njih u cijelom tom općem kaosu, u toj gunguli, se naprosto pokupio, otišao, nikome se ne javivši. Nadajmo se da će tako i biti što je moguće više, a za ostalo će se znati. Možda će trebati i tjedan dana da se utvrdi točan broj žrtava ove nevjerojatne, nedopustive nesreće. Gospodine Bešker, hvala za sada. Petre, ti si ispred Hrvatskog konzulata. On cijeli dan koordinira povratak hrvatskih putnika. Znali se gdje su li oni sada? Hvala, pa većina od 128 hrvatskih državljana, koliko ih je prema neslužbenim informacijama bilo na Costa Concordia, već je na putu prema Hrvatskoj. Moram reći da su u Ministarstvu vanjskih poslova, u ambasadi u
Rimu i u Ljubljani, te ovdje u konzulatu u Trstu doista se potrudili kako bi tim ljudima koji su pretrpjeli doista veliki šok omogućili što bezbolniji povratak kući. Tako da većina se vraća autobusima i ti će autobusi u dogovoru sa slovenskom policijom biti bez prevelikih formalnosti propušteni preko granice. Neki ljudi se dakle vraćaju i svojim osobnim automobilima, a o tome ću pitati konzulicu ovdje, konzularnom uredu u Trstu, gospođu Gordanu Biljetinu, je li vam se do sada netko od njih javio? Možemo samo reći da smo tijekom cijelog današnjeg dana, nakon dojava o navedenoj nesreći, u stalnom kontaktu sa veleposlanstvom RH u Rimu, kao i nadležnim tijelima. Zaprimamo popise putnika od putničkih agencija putem kojih su organizirano navedeno putovanje i nastojimo, spremni smo pomoći svima koji će se obratiti u konzulat u Trstu radi davanja potrebnih dokumenata. Međutim, isto tako imamo informaciju dakle, da su svi popisi svih hrvatskih državljana, putnika koji su organizirano ili individualno automobilima se uputili sada prema granici, dostavljeni graničnim prijelazima, tako da nam je zapravo u interesu da ljudi koji su preživjeli tu tešku nesreću se što brže i lakše vrate u Hrvatsku, pa se nadamo da će uspjeti putem tih popisa se vratiti u Hrvatsku. Dakle, eventualno ako se obrate u Generalni konzulat RH u Trstu, spremni smo pružiti svu moguću pomoć i evo dežuramo cijelo vrijeme. Tijekom cijelog dana smo spremni. Puno vam hvala. Dakle, eto, sve bi trebalo biti u redu sa svim hrvatskim državljanima što se povratka tiče.